Dobar dan, ja sam Sanja i danas ću vam raditi bavarsku tortu. Za bavarsku tortu prvo radimo biskvit i radimo ga tako što smo najprije rastopili čokoladu na pari i dodali smo joj maslac i pustimo da se malo ohladi. Zatim smo izmiksali žutanjke sa šećerom da postanu pjenasti, a sada ćemo izmiksati bjelanjke i šećer u snijeg. Evo, nakon što su nam bjelanjci postali ovako polučvrsti, dodajemo šećer i nastavimo miksati. Evo, nakon što smo bjelanjke istukli u čvrsti snijeg, dodati ćemo žumanjke. I sada to dobro izmiješamo. Naravno, lagano, da nam snijeg ne padne. Evo, nakon što smo to malo izmiješali, dodajemo rastopljenu čokoladu. Evo, smjesu dobro promiješamo i kada se sve lijepo sjedini, stavljamo je u kalup koji ste obložili pek papirom ili prethodno namastili sa maslacem i stavljamo na 180 stupnjeva u pećnicu nekih 30 minuta. Evo, dok nam se biskvit za našu bavarsku tortu hladi, mi ćemo napraviti kremu. Najprije ćemo staviti jednu posudu mlijeko i šećer i to ćemo staviti na laganu vatru da nam se grije. Dok nam se to mlijeko lagano grije, mi ćemo istući žumanjke i šećer. Evo, nakon što smo dobili ovako jednu pjenastu smjesu, nju ćemo dodati u mlijeko. Ovu kremu ćemo kuhati dok nam se ne zgusne. Te kada se ona zgusne, onda ju gasimo i pustimo da se hladi, te krećemo na drugi korak. Dok kremu kuhate, lagano ju miješajte te ju kuhajte na laganoj vatri kako vam se ne bi napravile grudice. Evo, nakon što smo skuhali kremu, istukli smo slatko vrhnje u šlag te smo rastopili želatinu koju ćemo sada dodati u ovaj šlag. I sve ćemo dobro izmiješati. Evo, nakon što smo to izmiješali, šlag ćemo dodati u ovu našu kremu koju smo prethodno stavili da se prohladi. Evo, ovo sve miješamo dok ne dobijemo jednu jednoličnu smjesu. Evo, nakon što smo sve dobro izmiješali, kremu ćemo preliti preko biskvita. I to ćemo staviti u frižider, barem preko noći da se stisne. I to je to. Dobar tek.